Savjet mjesne zajednice Janja demantovao je sve navode u tekstu u vezi sa Janjom kao leglom terorističkih organizacija, kao i sve navode u vezi sa pomenutim imenima koja se dovode u vezu sa Janjom. Od povratka u Janju od Bošnjaka nikad nije bilo niti jednog incidenta, niti su Bošnjaci Janje ikakva prijetnja bilo kome. Naročito je ovim pogođen predsjednik Savjeta mjesne zajednice Azem Aletović sa svojom porodicom, navedeno je u demantiju. Aletović je u izjavi za Arena televiziju ukazao da je nakon neistina koje su iznesene zabrinut za sigurnost svoje porodice, te da će ako bude potrebno zatražiti pravdu i na sudu. Ovo je nasramotu svih onih koji su pisali i ove neprovedene informacije prenijeli dalje u javnost, da ovako jedno mjesto koje je dobilo i priznanje Evropske unije kao najtolerantnija mjesna zajednica u Bosni i Hercegovini, da se ovakve ljage i neistine iznose protiv njenih mještana i protiv mene lično. Jer ovdje samim tim stavljena je meta na moje čelo. Ja imam razloga da stavim za svoju sigurnost i sigurnost moje porodice sve zbog ovih neistina koje su iznesene. Ukoliko bilo potrebno, ja ću tražiti satisfakciju na sudu. U demantiju je također navedeno da predstavnici Bošnjaka u Janji redovno održavaju sastanke sa prvim ljudima policijske stanice, sve s ciljem obezbeđenja sigurnosti svih stanovnika Janje, te mira i saradnje sa institucijama Republike Srpske. Ovakve lažne informacije nanose štetu svima u Janji, unose nemir među njene stanovnike i narušavaju dobre međuljudske i međuetničke odnose. Mjesna zajednica Janja nije nikako leglo terorista. Ovdje žive Bošnjaci, povratnici zajedno sa srpskim stanovništvom u miru i toleranciji. Ovdje ne postoje nikakvi kampovi za obuku terorista, nikako nije ni bilo niti će biti. Niko nije planirao nikakve napade na bilo koga, pa tako i na navedene osobe tamo u tim tekstovima. Ja kao lično, kao predsjednik Savjeta mjesne zajednice, nisam uplaten ni jednu stvar koja se tamo navodi. Nikad policija kod mene nije ni tražila, niti je našla bilo kako oružje. Ja ga ne posjedujem, niti sam bilo šta planirao. Ovdje sam, živim i radim zajedno sa svojim sugrađanima i radim na dobrobit za sve mjesne zajednice i Janja. Osobe koje se pominju u spornom tekstu, Samir Begović i Nedžad Hajdurović, uopšte ne postoje kao stanovnice Janje. Sve to možemo lako dokazati na sudu, navedeno je između ostalog u demantiju. Podsjećamo, portal banjaluka.net objavio juče tekst pod nazivom Vehabije planirale atentat na Dodika, Vučića i Vulina, pozvavši se na dokumentaciju obavještajnih službi koje su, kako kažu, u posjedu portala.